Dobar večer. Još jednog ponedje iznimnog dana, pa i rekordnog. I to ne po poslijepodnevnoj toplini, premda je i ona u mnogim mjestima bila iznadprosječna, nego po jutarnjoj hladnoći i to osobito u unutrašnjosti Dalmacije. U rujnu, u Sinju, minusi nikada nisu izmjereni, a danas se živa u termometru spustila do čak -3, pri tlu i niže. Nažalost, u štete na nezaštićenom povrću. Uz poslijepodnevnih 20 stupnjeva bilo je i onih koji su se na Svjetski dan turizma poželjeli okupati. Ništa neobično, budući da je temperatura mora još mnogima ugodna, i domaćima i turistima, ne samo onima na kopnu, nego i na moru. Ovakve ćemo kadrove razigranih dupina moći viđati i tijekom sutrašnjeg stabilnog dana, a puno rijeđe za vikend, kada ćemo ponovno imati nestabilnije, vjetrovitije i svježije vrijeme, jer će do nas doći novi frontalni poremećaj sa sjevera s osjetno hladnijim zrakom. I dok će kod nas još sutra djelovati anticiklona, na jugu, u Sredozemlju, vrtlog vlažnog i nestabilnog zraka prouzročit će mjestimična olujna nevremena, pa će škole u Ateni sutra biti većinom zatvorene. Kod nas u petak još znatno mirnije vrijeme, ali uz još jedno relativno hladno jutro. U istočnoj će Hrvatskoj najniža temperatura zraka biti od 0 do 3, pri tlu ponedje uz mogućnost slabog mraza, a još je vjerojatnija mjestimična magla, osobito uz rijeke. U sunčan dan većinom i vedar, te tiho ili samo slab vjetar, poslijepodne će biti 21 ili 22. Podjednako relativno svježe i maglovito jutro s mogućnošću slabog mraza pri tlu, te većini znatno ugodnije vedro poslijepodne, bit će i u središnjoj Hrvatskoj. Malo manje hladno jutro od današnjega i toplije poslijepodne bit će na sjevernom Jadranu i u Gorskoj Hrvatskoj, po čijim će kotlinama biti jutarnje magle, koja je moguća i u unutrašnjosti Istre. Zamjetnije bure bit će samo rijetko pod Velebita. Ni u Dalmaciji neće biti vjetrovito, ali hoće pretežno vedro, te poslijepodne ugodno toplo. Premda će i jutro biti manje hladno od današnjega, pri tlu je još moguć slab mraz, osobito u nižim dijelovima Sinjske krajine. Jutarnja svježina osjećat će se i na jugu Hrvatske, osobito u unutrašnjosti, ali će danju u sunčano vrijeme temperatura zraka biti i oko 26 stupnjeva, a malo do umjereno valovitog mora od 20 do 23. Već od subote na kopno ponovno svježije i oblačnije. Kiše će vjerojatno malo kome smetati i to samo nakratko, uglavnom u Gorju, ali će aktivnosti na otvorenome nekima možda remetiti povremeno umjeren i jak sjeveroistočnjak, osobito u subotu. I na Jadranu će sljedećih dana biti većinom više oblaka nego danas i sutra, ali uz uglavnom suho vrijeme. Osjećaj svježine, osim ponovnog pada temperature, pojačavat će tijekom vikenda ponovno često jaka, gdjekad i olujna bura, s kojom će se i temperatura mora dodatno sniziti. No vjerujem da neće otjerati turiste kojima još podrobnije informacije o vremenu i prometu od ovoga ljeta mogu pratiti u HRT Meteo aplikaciji i na engleskom, a i na njemačkom jeziku. Ugodna večer.